Oni su pokazali, niti su što znali, niti su što planirali, niti što čine. Jedino čime se bave se proračunom. Oni sada ne vide kako zaposliti ljude, ne vide kako firme propadaju, ne vide kako će ljudi ostajati bez posla, ne vide sve probleme koji su sada tu, a nažalost Hrvatska demokratska zajednica u tome smislu ne radi ništa. I umjesto da je izvršila pritisak... Hrvatska demokratska zajednica ih je dovela u tu situaciju. Je, dapače, dovela ih je. Tako, ima odgovornosti. Dakle, ni u kom slučaju to ne umanjuje. Ali zapravo, kao oporba, sada bi, znači, HDZ trebao napasti i time zapravo i pomoći koaliciji na vlasti da se pokrenu. Oni se bave sada samo proračunom. I nažalost zadnjih 10 godina time, dakle, ne aboliran HDZ, uglavnom se bavimo samo proračunom i to je sve gdje uštedjeti, kako zakinuti, koga malo manje, koga malo više. Umjesto da se okrenemo zapravo prosperitetu, ono što rade sve normalne vlade sada u svijetu i oporbene stranke što rade. Mislim da je to glavni problem i ja zapravo ne bi previše kopao. Šta je bilo, bilo je. Bilo je, nažalost, puno lošega u HDZ-u. Nažalost... Dobro, ali nije, još 3 mjeseca stoje. Što će bi se događati ta 3 mjeseca? Nije što je bilo, bilo je. Sada su neki procesi, vi vjerujete da ovaj delegatski sustav, da se ne može doista dogoditi ono što se već događalo u HDZ-u. Da zapravo volja članstva nije bila uvijek predstavljena u vodstvu stranke. Ja hodam po terenu i ovaj put mislim da će se volja članstva vidjeti. Dakle, mislim da onaj mjesni ogranak, ne znam, u Runovićima će imati utjecaja takvog da će glasovati za gospodina Prgometa, Milinovića, Kramarka, vas. Mjesni ogranak u Runovićima ne da je sada ogorčen na Hrvatsku demokratsku zajednicu. On je ogorčen na hrvatsku vladu. Dakle, hrvatski predsjednik i hrvatski premijer nisu našli za shodno pojaviti se ne samo u Runoviću, nego u cijeloj Zagori. A isto tako nisu našli za shodno susjedne općine u Hercegovini, Tomislavgrad, Posušje, Grude i tako dalje. Isto probleme i niko te Hrvate sada ne vidi. A njihovi sinovi branili su Hrvatsku, dolazili u ljesovima i sad su zaboravljeni. Ne znam šta radi gospodin premijer i gospodin predsjednik. Ja to doživljavam. Evo, to je trebala sada oporbena stranka, moja stranka ukazati, gospodo, ajmo nešto napraviti. Dakle, ogorčeni će biti, kad ste spomenuli Runović, i na HDZ, ali će biti ogorčeni još više i na aktualnu vladu i predsjednika države koji zapravo nisu pokazali solidarnost, nisu se pojavili kad se dogode katastrofe, ovo je razina katastrofe, normalno svugdje u svijetu da se pojavljuju predsjednici, premijeri, dolje se niko njima ne pojavljuje. Gospodine Butković, rekla sam već na početku da ste jedan od rijetkih HDZ-ovaca koji otvoreno govori o nekim metodama koje nisu dobre za demokratski život stranke, a i u zemlji. Vi ste imali jednu aferu prije godinu dana. Pa da, ja sam inače obnašao dužnost potpredsjednika županijskog HDZ-a Primorsko-goranske županije i na jednom sastanku koji se dogodio točno na dan presudi generalima Gotovini i Markaču smo mi bili pozvani u stranku i otvorila se rasprava i o tim presudama, ali i o općem funkcioniranju stranke. Svi ljudi koji me znaju, znaju da sam dobronamjeran, ali otvoren. Tako sam i na tom sastanku, ne raspravljajući puno o presudama, jer mi na njih ne možemo utjecati u Primorsko-goranskoj županiji, ali na što možemo utjecati to je bilo priprema stranke za izbore, kontaktiranje sa članstvom, sa simpatizerima. Bili ste kritični? Pa bio sam kritičan u tom pravcu, jeli. I što se onda dogodilo? Pa ja nisam znao u principu da se taj sastanak tajno snimao. Jeli, on se tajno snimao. Ja vam moram reći da sam tada ipak gradonačelnik, mi je 6 godina tada kao gradonačelnik, ali još uvijek mlad čovjek, neka se ne uvrijede moji kolege ovdje. To je za mene bilo veliko razočaranje, jer da te netko tajno snima i da se na predsjedništvu HDZ-a čitaju transkripti onoga što sam ja izjavio. Zaista ja nisam ništa loše izjavio, to i danas smatram. A jesu li vas smijenili poslije toga? Šta se dogodilo? Da, raspuštenje Primorsko-goranski HDZ, postavljen povjerenik i ja nisam bio više u povjerenstvu, iako sam gradonačelnik sa najviše posto osvojenih glasova u Primorsko-goranskoj županiji, a i šire. Ali dobro, to je bila takva odluka. Ja sam je poštivao, povukao sam se u svoj grad, radio sam za svoj grad, imam podršku svoje baze i ni u ničemu nisam štetio svojoj stranci do parlamentarnih izbora. Sada sam osjetio trenutak da ne samo ja, nego i svi drugi moji kolege... A zašto je sad taj trenutak? Zbog čega? Pa čujte, trenutak je kada biramo novo vodstvo. Mi sada biramo vodstvo za 4 godine koji će voditi Hrvatsku demokratsku zajednicu
i naravno da kao čovjek koji pripada toj stranci, koji vjeruje da HDZ može doći na staze pobjede i slave, vjerujem da je ovo trenutak da se pregrupiramo, da izaberemo novo rukovodstvo sa mladim ljudima, ljudima koji su se dokazali na terenu, sa ljudima koji se neće birati, ne znam, po nekakvom ključu poznanstva ili ko s kime pije kavu iz Zagreba, nego da će to biti nekakvi kriteriji koji su prihvatljivi u normalnom svijetu i normalnim demokratskim državama, i vjerujem da imamo snage za to i vjerujem da će ovi unutarstranački izbori, iako nisu u pravom smislu demokratski, to smo konstatirali, mislim da će ipak pokazati da HDZ ima snage, pokazati i odaslati poruku da je demokratičan i da će se nakon unutarstranačkih izbora očuvati jedinstvo stranke u to, mislim, to bez obzira to kogod pobjedi, to jako. Kolega Dujmoviću, mislite li da HDZ, premda će se možda neki HDZ-ovci ne ljutiti, mogu oko ovog stranačkog života učiti nešto i od SDP-a, ovo što je profesor Rimac rekao? Ne sumnjivo, apsolutno. SDP izbore organizirao stvarno na nivou i danas je HDZ miljama daleko od one razine na koje su zadnji izbori SDP-a organizirani i cijela ta šetnja po Hrvatskoj koju su oni, kao što profesor dobro kaže, zapravo privatizirali medije. Jedva da je bilo grada u kojem su nastupali, a da, ne znam, baš Otvoreno, Dnevnik ili neka emisija nije vrvila izvještajima o dane. Nametnuli su se naprosto kao nešto novo. Ova se priča ne može nametnuti, gdje se ništa ne događa. Nećete s kamerama obilaziti ogranke gdje se ne smije ulaziti, nego tamo gdje se nešto događa. Prema tome SDP je stvarno minama daleko u demokratskom razvoju stranke u odnosu na HDZ. Ono što iritira u ovoj situaciji kod HDZ-a je, ja sam u čitavom nizu problematičnih stvari i ne odustajem od toga, branio Jadranku Kosor i kad se radilo o borbi protiv korupcije. Mislim da ona pokrenula nešto što mnogi drugi ne bi. Branila je vladu kako god je znala i mogla, i to na vrlo dobar način u trenucima kad nije bilo lako. Sretimo se Facebook prosvjeda koji su zamalo srušili vladu i ko zna kako bi cijela priča sa završetkom pregovora išli. I ono što je treba pisati u plus ne treba obrisati gumicom, ali ono što iritira njezino obećanje da će demokratizirati stranku, a vi danas, doslovce danas, imate zahtjeve za sazivanje sjednice predsjedništva, ona to ne saziva, ni ona, ni glavni tajnik. Dakle, to je jedna potpuna opstrukcija rada stranke. Imali ste, recimo, slučaj kad je organiziran domjenak u Srpskom narodnom vijeću, Milorad Pupovac i društvo, i niko nije došao iz HDZ-a. Jadranka Kosor je rekla, ja sam bila odsutna. Čekajte, imate nekog zamjenika, imate neke druge, imate 220.000 članova. Dakle, ja sam bila odsutna i naravno da nitko od 200.000 ljudi nije došao tamo. To su neki tikovi gotovo, nedemokratski, koji se može razaznati i vidjeti da ovo što će ići u sljedeća 3 mjeseca neće biti ni mirno, ni spokojno, i da ja se bojim i dalje da će vrijediti stara sintagma, nije važno kako se glasa, nego kako se broji. Profesor Rimac, koliko će to naštetiti samom HDZ-u? S obzirom na dolazak lokalnih izbora, recimo prije svega. Pa ono kad kažete da nova vlada ima 100 dana da se nekako uvede u posao i tako dalje, tih 100 dana je u stvari stranci u oporbi vrijeme da konsolidira svoje redove nakon gubitka izbora. Bojim se da ovo neće biti 100 dana, bit će 160. To je prvo. A drugo, nisam siguran da ćemo nakon 160 dana, osim s ovim optimizmom doktora Kujundžića, imati jasnu viziju novo lice HDZ-a, recimo. Kud HDZ ide dalje. Čini mi se da će tu biti još i teških riječi, da bez obzira na, da kažem, džentlmensko ponašanje ove dvojice kandidata ovdje,